znanstvenih činjenica, osoba Broza Tita odgovorna za počinjene zločine. A tijekom svoje vladavine odgovoran je za sve oblike kršenja ljudskih prava, uključujući svaki oblik gušenja građanskih sloboda, građanskih demokratskih pokreta, proganjanja političkih neistomišljenika, za političke progone, političke suđenje, čak za uklanjanje svojih najvećih suradnika. Zar nije, molim vas, tragedija da prva ulica do Hrvatskog narodnog kazališta nosi naziv njegovog najbližeg suradnika i njegovog mučenika, njegove žrtve koja je na brutalan način, kažu strašno ubijena, od gospodina Andrije Hebranga. Da li je to apsurd svjetskih razmjera da ulica jedna nosi ime njegove žrtve, a trg ime krvnika? Da li je to... Tražite kao se ovo zove kazalište? Mi predlažemo, naš je prijedlog da se zove kazalište trg. Da li će to biti kazalište neki drugi, to mi nećemo odlučivati. Mi prepuštamo to demokratskom postupku. Kad je ovo ime dodijeljeno ovome trgu, onda to nije donijeto po demokratskom postupku. Onda je to bilo nasilje nad tradicijom, baštinom i kulturom grada Hrvatske i Srednje Europe, jer ovo je trg znanstvenih institucija i kulturnih institucija. A kakav intelektualizam i kakva intelektualna osoba je bila taj Josip Broz Tito, govori činjenica da je 1971. godine, na primjer, rekao, sucima poručio radi političkih progona, nemojte se držati zakona ako pijani plot. Na ovome trgu je najstarije sveučilište u ovom dijelu Europe i pravni fakultet. Pravni fakultet ima sjedište na trgu osobe koja je rekla, suci, nemojte se držati zakona ako pijani plot. Hvala. Zar treba nešto reći? Hvala lijepo. Hvala.